Čini mi se da ova pjesma dobro opisuje kakvi ljudi su iza vaših zvučnika. Dobro jutro od Darke, Branimira i Irine. Zajedno smo do 10, iako imamo pojačanje. Magistar nutricionizma Nenad Bratković već je zauzeo svoju poziciju. Želim ti dobar dan. Sad je već po bontonu dobar dan, nema dobro jutro. Nutricionistci i s razlogom si ovdje kao dragi prijatelji, čovjek s kojim ja razmjenjujem jako puno informacija. Onda sam si mislila, pa Bože, toliko toga ljudi ne znaju, a toliko toga je važno za njihov život i zato ti hvala da si došao danas do studija drugog programa, jer postoji jako puno poveznica za koje sam sigurna da ljudi nemaju dovoljno osvješteno koliko su važne za njihov život. Za početak, obzirom si nutricionist, globalno gledano, jesu li Hrvati debeli? Jesmo li svi debeli kao nacija? Kao nacija definitivno da, jesmo. To nije moje mišljenje, moje iskustvo, nego to statistički podaci iz godine pokazuju i to su oni pokazatelji koji su alarmantni, sve rastući. Dakle, ne mijenja se situacija. Kao što znamo, ljudi sve više kod nas troše lijekove i tako dalje, da imaju povećana, dakle, se incidencija određenih bolesti, dakle, je povećana. Tako znamo i da debljina kao bolest, to bih naglasio. Dakle, debljina je bolest. Debljina je bolest, endokrina sustavna bolest, proupalna i tako dalje, sve mogu objasniti što to znači, a liječnici bi još to bolje mogli objasniti. Dakle, mi smo, ajmo reći, bolesna nacija. To ne volimo čuti, ali to treba reći jasno i istini pogledati u oči, zato što je sa debljinom usko povezano čitav niz bolesti za koje kažemo da su najčešći uzročnici smrtnosti u Hrvata. Kad kažemo da smo debeli, da smo gojazni, pretili, kako god želiš, ljudi koji su svjesni svog odraza u ogledalu i znaju da imaju problem, možda nisu svjesni da je to bolest, ali problem sigurno da, onda ga rješavaju na različite načine, najčešće odlaze u teretanu, jedu jednako kao što su jeli i prije, ali se eventualno jače kreću i misle da će time riješiti stvari. Je li se to može tako rješavati, da jedemo ćevape i hamburgere i onda otrčimo krug oko zgrade? Da, jasno, ja uvijek naglašavam da naš metabolizam, naš organizam nije koksara, dakle nekakva kalorijska bomba u kojoj trpamo ugljen i sagorjevamo i tako mislimo kalorije manje unesiš, više potrošiš, nego mi smo vrlo složena nuklearna elektrana i puno složenija koja zahtijeva puno finih kemijskih reakcija, a naravno znamo da u nuklearnu elektranu ne ide ugljen, nego ide fini nuklearni gorivo, jel? Tako da na taj način pokušavam prispodobiti ili još bolje nekakva animacija, ilustracije. Znači, ako imate dobar auto, uložili ste u njega, ne znam, 20-30 tisuća eura i tako dalje, onda ako volite svoj auto, onda nećete staviti lož ulje, plavi dizel koji stavljamo u traktor, nego stavljamo najkvalitetniji, pročišćeni, s manje sumpora gorivo, benzin. To je ono, znači, gdje mi ne prepoznemo, mi slušamo svoj auto, gledamo da auto ne vuče najbolje, pa idemo mehaničaru, pa ga ne radimo na 3 svječice i tako dalje, 3 cilindra, a ovdje mi vidimo da se možda debljamo, ne primjećujemo možda lako samo za debljinu, imamo nekakve drugih simptoma, od opstipacije, znači probavnih smetnji, od kroničnog umora, od povišenih krvnih pretraga, povišenih triglicerida, kolesterola. To je s mislima? I apsolutno misli. Dakle, danas govorimo o tome da to nije nikakav ni marketing, niti urate, ni nekakva to prodavanje magle, nego postoje već egzaktni, znači, pokazatelji od primjerice neuropsihoimunologije. To je jedna zgodna, zanimljiva znanost gdje pokazujemo, pogotovo kod onkoloških pacijenata koji naravno promijene vrlo često svoju prehranu, međutim pozitivne misli, pogotovo kod nekih bolesti ovog tipa koje su vrlo teške, sigurno doprinose znači izlječenju. Pa imamo i placebo učinak kod mnogih kliničkih studija, gdje se prati kako neki učinak kad čovjeka uvjeri da nešto pozitivno uzima, kako to je znanstveno dokazano, placebo. Tako da sve to ulazi u cijelu tu priču, ali naravno ako ne promijenimo bazu, to je znači prehrana, konkretno, dakle ne na pamet, onda smo postigli velik dio prema zdravlju. Završili smo zadnji dio razgovora na temu doručka. Pitala sam te kad tako dobro biraš glazbu, što si doručkovao. To je jako važno. Što nutricionist doručkuje? Jel preskačeš doručak? Ne, nikad ne preskačem doručak, čak i onda kad sam samo u žurbi, a nerijetko jesam, onda makar si napravim šejk koji brzo stajem i u auto popijem, dakle tekući neki obrok, ali kad god imam vremena, trudim se normalno doručkovati, primjerice, dakle kombinacija
kombinacija voća i proteina. Što bi to reklo? Znači nekakve jabuke sa posnim sirom, s cimetom koji super regulira glukozu krvi i tako dalje. Onda ili zobene pahuljice sa sojinim mlijekom ili jogurtom. Znači pogotovo sad kad je sezona voća u kombinaciji s nekim proteinama, bez obzira što će neki sad reći pa smiju li se proteini, ugljikohidrati kombinirati, da smiju. A smiju? Smiju. Dakle, recimo meso i krumpir, to bi bilo to je već druga priča, to je dobar, ne. Znači, nisu ti procesi uvijek banalizirajući, znači, naš enzimski sustav, dakle, naša probava može se to odraditi, međutim, ako ubacimo nekakav krumpir ili kruh sa mesom, to je drugačije nego da ste pojeli, znači, nekakav vok ili papriku i paradajz sa mesom, to je već druga priča i količinski i ovaj biokemijski učinak, tako dalje. Stalno pričaš o omjerima, ali ljudi najčešće pričaju o kalorijama i onda pronađu u različitim časopisima ili na internetu neke zgodne dijete koje imaju samo toliko kalorija pa zbrajaju i oduzimaju. Je li to dovoljno? Kalorije jesu bitne jer mi jesmo i termodinamički sustav, znači moramo gledati koliko smo potrošili, koliko smo unijeli i to je bitno pogotovo za i sportaše, a normalno i kod dijetoterapije debljine. Međutim, ako gledamo samo kalorije, ono čega se osobno mogu i kao stručnjak zgražati, nekakve dijete gdje se gledaju primjerice pola žemlje ili se gleda 1/3 napolitanke jer se gleda kalorija, a mi to zovemo slabo nutritivna gustoća ili prazne kalorije. Nije dovoljno da nekakva kalorija bude zadovoljena ili ako pričamo o tome da nekakvih 50-70 grama krumpira može biti ekvivalentno nekakvih 500 grama tikvica, primjer što stalno pričam. Dakle, količina možemo puno bolje profitirati sa nekim količinom nekih namirnica na uštrb nekakvih namirnica koje vrlo često jedemo i uvijek su nam pri ruci, a nisu uvijek najbolje biokemijski. Pričamo općenito, ali mislim da djeca zaslužuju posebnu priču za sebe. Ok, ako smo već odlučili mi sami o sebi voditi brigu na način kako to već radimo, odgovornost prema njima je puno veća i na vrtićima i njihovoj prehrani i u školskoj prehrani. Kako hranimo svoju djecu? Pa evo, to bi stavio kao i u odrasloj dobi, pogotovo roditeljima, te dvije krajnosti. Znači, ili su roditelji ortoreksičari, znači toliko panično gledaju sve na prehranu djetetu brane do 5. godine da ne smije probati tortu, pa dijete dođe jadno u vrtić, to je moj osoban stav, pa nije nikad probalo čokoladnu tortu jer ne smije, jer je to, ne znam, kemija, a s druge strane imate roditelja koji hrane, eto, ne bih rekao samo da su svi socijalni slučajevi, jer naravno moramo biti tu osjetljivi, nego jednostavno nemaju informacija i svejedno što dijete jede. Dakle, od pašteta, od bijelih dakle, peciva, jutro bijelog kruha i tako dalje. Namaz jer najčešći nekakav argument je pa svi smo se tak nekako hranili pa smo evo odrasli. Pa nije baš tako, pogotovo danas kada je dostupnost pekara i svih tih mogućih proizvoda, krikića, krokića i čipseva na svaku mogu pogotovo u škole i zalog prehrane djece je zalog njihovog zdravlja za kasnije, znači njihovih prehrambenih navika. Dijete treba probati sve i svašta, međutim ako mu uporno nudite ili više puta nudite nešto što mu je ukusnije, svima nam je ukusnije, možda slađe i tako dalje, pa neće probati voćko, jel? Isto tako tu brokula, ako mu ponudite, ako je ona brokula, pa ni ja neću jest kao nutricionist, nego se treba malo domisliti na koji način je obogatiti okusom jednostavnim, recimo primjerima poput nekakve guste juhe sa dodatkom češnjaka ili mesa se može piletin smjeti i ispričati priču, stoji dijete će jest tu brokulu, jel? Da, osim što je vizualno djetetu važno kako hrana izgleda, možda i nešto što vizualno nije interesantno može proći zbog priče. Ne treba odustati, čini mi se, kad su djeca u pitanju, treba se potruditi, možete im, ja mislim, je li dopušteno lagati? Jer ja ponekad se slažem. Da, pa ovo činimo dobro djelo, ako normalno ispričamo priče, djeci pričamo priče, tako da evo, činimo dobro djelo. Naravno da djecu ne treba zamarati pretjerano, ali mislim da kad se djeci već u ranijoj dobi ti neuroreceptori, znači neuroosjeti kad se razviju, znači okusa, pa normalno da će težiti kasnije, u kasnije dobi života, slađemu i tako dalje, kaloričnim. Roditelji obično trude se oko djece, vrlo vjerojatno svi podjednako puno, no misle si da su priče o takozvanoj zdravoj prehrani nešto što oduzima previše vremena, vremena nitko danas nema, i da je to nešto što oduzima puno više novca, a toga isto tako nema. Je li zaista zdrava prehrana ta kombinacija da ti treba više vremena i više novca ili je stvar promjene navike? Da, to je vrlo često nekakva predrasuda za koju sam mislio, ti nutricionisti stalno izmišljaju toplu vodu, ne mogu se s sobom dogovoriti, pa to je nekakva pretenciozna, ne uistinu. Banalni primjer, kad je krenula ova recesija financijska, pa sam evo kolege s televizije zamolili da prikažem kakav bi to bio recesijski obrok, jel?
Pa onda ako govorimo sad zima nam dolazi, jesen zima, pa onda prikažemo dakle nekakav varivo, čušpajs, grah sa zeljem, dakle ili nekakav ričit još bolje, puno vredniji obrok koji je odgovara nekakvim zdravom vegetarijansko-veganskom obroku, znači jednom tjedno, bez obzira smo svejedi ili vegani i tako dalje. Onda me normalno ljudi pita di je tu meso, jel? Znači, meso je dio zdrave uravnotežene prehrane, pogotovo neko ko želi može, međutim ne svaki dan. I naravno imate situaciju da možete jesti za 5-6 kuna kupiti si ribice, naravno cijedi to na višak ulja, ili sad ima ono i salamura, ili se sjedi ta salamura, gdje znači jedno serviranje ima više kalcija nego što može imati 2 čaše mlijeka, jel? Sardine, odnosno ribice. Ili može imati proteina što je adekvatno za jedan prosječan obrok, jel? I onda vidite, skombinirate, ne znam, kad je bila sezona paprika, sad još uvijek jest, u kombinaciji nekakav ručak koji se može napraviti po tom principu. I eto ti zdravog ručka ili čak večere za 10 kuna, jel? Dobar savjet i podsjetnik da je srdela, mislim, 25 kuna kilogram na placu. Moja obitelj može jesti, ja mislim, kilo srdele skoro mjesec dana. Imate za jedno 6 petaka minimalno, toliko o toj skupoći. Vrijeme je samo da svi počnemo razmišljati i percipirati stvari drugačije i onda će se roditi i ideje. 9:15, magistar nutricionizma Nenad Bratković danas je s nama, pričamo o važnosti prehrane, o tome kako su Hrvati zaista gojazna nacija. Magistar nutricionizma Nenad Bratković s nama je još 10 minuta. Doznali smo dosta toga, toliko imam pitanja u glavi i toliko toga bih htjela da otvorimo kao temu. Hrana kao lijek. Kako bismo trebali gledati na to? Je li doista neke namirnice mogu čovjeka izliječiti, u potpunosti izliječiti neku bolest? Kakav bi trebali imati stav prema tome? Da, možda očekivani odgovor mene kao nutricionista bi trebao reći da, apsolutno hrana je lijek i hrana sve može izliječiti. Odgovor moj je ne. Međutim, hrana je izuzetno bitna i hrana može djelovati kao lijek i hrana ima takozvana farmakološka svojstva. Zašto sam rekao ne? Pa zato što imate gro situacija, počeši, ne znam, Steve Jobsa ili kao najeklatantnijeg primjera, pogotovo kod onkoloških pacijenata, gdje ljudi kad se promijene prehrana, to je vrlo bitno, kažemo to je adjuvantna terapija ili dijetoterapija je vrlo bitna, promjena prehrambenih navika, da onda odustanu ili svojim, dakle, odlukom od primarne terapije. I to je onda gdje liječnici to ne vole, a ja kao nutricionist ne volim i nikada ne smijem i neću reći odustanite od vašeg lijeka, isključivo samo ako vaš liječnik to smatra da treba promijeniti terapiju. Ali hrana je svejedno lijek. Ali hrana je svejedno lijek. Dakle, ako gledamo čitav niz primjera da hrana, počeši od ove debljine, uzrokuje debljinu, pa do toga da nekakva hrana, namirnice konkretno, mogu promijeniti tijek bolesti ili čak homeostazu, dakle, nekakvog našeg funkcioniranja organizma. Konkretno, pojedete li jako puno češnjaka, a uz to ste možda i na terapiji marivarinima, puno ljudi koriste, dakle, terapiju protiv zrušavanja krvi, krv će se dodatno razrijediti ili pasti će krvni tlak. Znači, to je onaj dobar učinak. Međutim, mi ne znamo dozu, koliko je to češnjaka, dakle, češnjak apsolutno da, međutim, isto vrijedi o dozi. Doza lijek, dose response, takozvani princip farmakologije. Uzmemo li jako puno omega-3, koja je izuzetno bitna, dakle, ribljeg ulja konkretno, da ne mistificiramo, učinak može biti sjajan za širenje krvnih žila. Međutim, osobe koje su isto na lijekom ili osjetljivije, u visokoj dozi, znači previsokoj, može, pogotovo recimo 4-5 grama, nekontrolirano, uz češnjak i tako dalje, može se i razrijediti krv, ispasti krvni tlak i tako dalje. Grapefruit, kojeg mnogi ljudi vole piti, pa uz lijekove ili same može promijeniti kako će lijek se eksprimirati, dakle metabolizirati. Ili će se pojačati ili smanjiti djelovanje nekih lijekova, kao što je kolesterol, lijekov za kolesterol i tako dalje. Spomenuo si riblje ulje, pa sam se sjetila našeg slučaja od nedavno. Kao djeca smo mnogi pili riblje ulje, danas to nisam čula da je baš praksa, no interesantnu si mi činjenicu otkrio, poveznicu između ribljeg ulja i dječjeg ponašanja, odnosno koncentracije. To je kao podsjetnik roditeljima koji imaju djecu koja se teško koncentriraju. Odgovor je riblje ulje. Između ostalog. Naravno, ukoliko dijete ne promijeni prehranu, jede svaki dan peciva i tako dalje, nećemo dobiti taj učinak. Međutim, ako se promijeni jedan, barem u blažem obliku, obrazac prehrane i ubaci se kao ciljani dodatak prehrani riblje ulje, studije su pokazale da se poboljšanje koncentracije, pa i ADHD-a kao poremećaje, dakle da možemo postići dobre učinke. To je nešto o čemu treba progovarati
i educirati komplementarne stručnjake, roditelje i ne na pamet, dakle ne se reći riblje ulje pa ajmo sad probati ili neku dozu koja neće dati učinak ili neka doza koja će stvoriti probleme. Tako da bi se trebalo savjetovati uvijek sa zdravstvenim stručnjakom, sa farmaceutom u ovom slučaju ili sa nutricionistom koji zna što govori, kako bi dijete, odnosno roditelji imali dobar učinak. Dobar efekt. Ti si sa sobom ponio bočicu s nekom tekućinom, što pije nutricionist koji zna što treba unositi u svoj organizam ujutro? Da, šalili smo se, nije rakija, nego je čista voda. Ja jako puno i volim piti, ja sam čajopija i sa svojih putovanja uvijek nosim puno čajeva, znači zeleni čaj i crni čaj, tu sam ljubitelj, to su čajevi, dakle ono što mi zovemo slijes, to su infuzije ili kamilica, voćni čajevi, to je sve super. Međutim, ja sam prije svega ljubitelj aromatiziranih i raznih zelenih, bijelih, crnih čajeva. Tako, ovdje je voda. Ali zašto voda? Ujutro? Zašto voda ujutro? Pa voda je naš glavni medij u našim stanicama. Dakle, možemo i pričati o proteinima, bilančevinama, ugljikohidratima, ali ako mi imamo deficit vode, dakle, našem organizmu što kreće od jutra, dakle, nema medija, nema podloge i baze u kojima će se sve te silne biokemijske reakcije odvijati i događati. Ja se nadam da sad smo barem malo utjecali na to da promislite o općenito onome što unosite u svoj organizam, jer sam sad počela sebe doživljavati kao motor, kao traktor, što sad stavljam dobro i razmišljam nakon ove naše emisije, ukoliko bilo tko poželi razgovarati s nutricionistom, dobiti savjet, recite mi, dobro, imam toliko i toliko godina, svi smo mi specifične jedinke, možemo li otići kod liječnika opće prakse i dobiti uputnicu za nutricionista? Pa rekao bih, dakle, da situacija nije kao što je vani, dakle, da bi nutricionisti bili apsolutno uključeni u javno-zdravstveni sustav, što bi reklo da vi tražite uputnicu od doktora nutricionista i na račun zdravstvenog osiguranja dobijete uputnicu nutricionista. Međutim, postoji pozitivni pomaci kao što su ambulanta za liječenje debljine u KBC Zagreb, dakle, gdje možete dobiti uputnicu za liječenje debljine u našem referentnom centru, ili pedijatrijska, dakle, klinika kod nas u Klaiću, gdje za pedijatrijske indikacije možete dobiti za dijete. Međutim, za nekakve općenite probleme, tipa imati povišeni krvni tlak, a ljudi mene često zove, nažalost, to je privatna inicijativa, dakle privatni sustav. Ja bi bio sretniji kao privatnik, dakle da osobe mogu doći na sustav, dakle da ja s tom osobom odradim ono što trebam odraditi, da ga pratim, da ju pratim, a da zdravstveni sustav preventivno i sebi uštedi novac učini svoje. Ušteda za zdravstveni sustav bila bi ogromna, to se da izračunati, stručnjaci ekonomski bi to znali sigurno dobro napraviti, reći o milijardama kuna uštede dugoročno. Međutim, tu su i određeni faktori koje treba uzeti u obzir, dakle koliko ljudi kome je u interesu da bude baš zdrava nacija, pa ne bi opet rekao da je apsolutno uvijek nekakva predrasuda da nekakvi lobiji su uvijek negativni, naravno da je u interesu ljudi i liječe. Međutim, trebamo naći balans kako da se dijetoterapija, odnosno nutricionizam, nutricionisti, educirani stručnjaci uključuju taj čitav sustav. Da, ima puno primjera u svijetu kako se druge države nose sa tim problemima. Primjer Japana u kojem ukoliko ste pretili, dobijete od svog liječnika dijetu, u sljedeća 3 mjeseca ukoliko ju u potpunosti ignorirate, dobijete kaznu koju morate platiti, i to je primjer recimo Japana. Obzirom vrijeme curi, a mislim da je važno, samo ću se na kratko vratiti na tvoju vodu koju piješ iz staklene boce. Poveznica između ambalaže i zdravlja ili recimo ponašanja kod djece, postoji li zaista? Pa postoje neke studije, dakle ne možemo danas govoriti konsenzus, i postoje studije koje govore taj prilog, ili još detaljnije možemo pričati ne samo ponašanje djece, nego prije svega zašto djeca možda ulaze ranije pubertet. Su neke indicije zašto je toliki porast raka karcinoma. Dakle, ne možemo reći da je to zbog toga, ali ako malo razmislimo, nekad, u 80-ima, 90-ima znamo da nismo imali toliko ambalažirane hrane, dakle, koje kupujemo. Danas je sve zapakirano neku plastiku ili podvrstu plastike i tako dalje. Tako da pogotovo nekakav je trend normalni marketinga i prodaje da se BPA free, znači bez bisfenola A, kao najčešćeg agensa koje može imati estrogenu aktivnost, dakle utječe na metabolizam hormona, ženskog pogotovo, pa imamo te boce koje su recimo bez tih štetnih materijala. Hoću reći, s jedne strane paranoju treba staviti sa strane, ali s druge strane ipak malo promišljeno razmišljati svoje prehrani, čak i ono što pijemo. Ali kad možemo birati između plastike i stakla, trebamo birati staklo. Tako, i to je važno. Ako niste znali, evo i meni je to bilo zaista iznenađujuće, birajte staklo. 9:27, magistar nutricionizma Nenad Bratković s jako puno stvari o kojima bi mogao pričati, pa vidim
da si pričao brzo, da što više toga stigneš ljudima prenijeti, ali pretpostavljam bit će još prilike za prostor u medijima gdje ćeš imati svoju šansu za utjecaj na sve nas, jer nam korisnih savjeta zaista očito je puno treba. Ja se isto nadam, hvala na pozivu, evo, lijepi pozdrav svim slušateljima i ja se nadam da će malo promisliti o svojoj prehrani na dobrobit sviju nas. Hvala ti lijepa. U nastavku još jedna koju je odabrao naš današnji gost. Parni valjak. Da, dobri stari parni valjak. Da, ovo je dosta žestoko. Dosta dobar izbor za vas koji ste u prometu.